pozdrav. Četvrti po redu od trigera ili okidača ljudskog ponašanja koji će nas dovesti bliže prodaji naših proizvoda je zajednica. Dakle, nakon autoriteta, nakon reciprociteta i stvaranje povjerenja, četvrti triger je zajednica, a društvene mreže su idealan način da pokažemo tu zajednicu našim potencijalnim kupcima. Ili ono što bi se reklo u naredu, gdje svi tu imali mujo. Primjer za vas, šetate se po gradu, bilo kojeme, 10 kafića u redu, jedan pun, ostali prazni, velika većina ljudi ide u taj jedan koji je pun. Jednostavno tako djelujemo kao socijalna, kao društvena bića, a posebno ako govorimo o našem ponašanju na internetu. Zamislite samo, ako dođete na neku stranicu, na toj stranici nema nikoga, nema fanova, nema publike, nema reakcije, aktivnosti, nećete baš osjetiti povjerenje prema tome kom prodaje i rijetko će ko kupiti. Na drugu stranu, ako dođete tamo, kliknete reklamu i vidite da je još stotine tisuće ljudi napravilo istu tu akciju, osjećate se prvo dobro jer niste pogriješili, jer ste vi očito odabrali nešto dobro, ali osjećate se dobro kao pripadnik te zajednice i u takvom slučaju vrlo često ćete i podijeliti svoju informaciju, odnosno taj post ili reklamu na koju ste vi reagirali, ćete podijeliti to sa drugima jer onda imate dojam da ste napravili nešto dobro. Evo, toliko od mene za danas i čujemo se sljedećem videu.